novi udarac iz kuta i to je dobro i to je gol. To je gol. Evo pogotka 61. minuta, evo pogotka za Osijek. To kaže Matej Jonjić, idemo, nema predaje, idemo do kraja. Biće Matej. Marko Bradović pokušaj ubacivanja prema Milevskom, Dugančić kod lopte. Špehar. Dobra lopta sada u prostor, Kalinić je krenuo prema naprijed, pa odustao, ali stiže Maloća u posljednji trenutak. Mišić. I Mišić je dobro prolazi, podvaljeno za Barišića. Škorić prema Ugarkoviću, sa linije čisti glumac. U, imali su 86. Hvala da vukujete, kolo se zaključuje utorak kada Dinamo dočekuje hrvatsko dragovoljac. Marišić naprijed, ostala je spuštena zastavica, nastavak Osijekovog napada, preuzima sad loptu Tomislav Šorša, Šorša ubača u sredinu, tamo je sada Barišić. Ugarković. Dobar dribling na mjestu Musa. Ponovo Ugarković. Nematas, ovi pokušaj pod desnom boku, odlično rješenje. Šorša, vraćeno u sredinu, evo sada prilike, kako obrana Matkovića. Kako je ovo bila obrana? Denis Glavina. Prošla se lopta prema Ugarkovića, u sada je Glavaš na takvom prostoru, Glavaš no, samo za trenutak, to se čini opasno, zaustavljen Glavaš i... Ugarković. Još 11 minuta do kraja prvog dijela, bez golova. Ugarković opet se dobro oslobodio, poslao upotrebljivu loptu, ali Pesarić nije uspio to zagraditi. Šar... Igra se sada kontinuirano, već 3-4 minute, bez prekida, bez prekršaja, da vidimo, Pinto je na boku. Uspjeli su Osjećani ipak oduzeti loptu. Izbačeno opet iz Hajdukova kaznenog prostora. I Luridze. Uzeli su Osjećani, Borna Barišić. Dobar dribling Ugarkovića. Još jedno Borna Barišić. Lak. Udarac, ali sjeda to loše. Ali vratio se dragovoljac, vratio se dragovoljac. Nešto prostora na bokovima gdje se sada izvukao Cesarec. I dobra lopta prema Šorši. Da vidimo ovdje vanjsku zonu. 0-0, odnosno sa 0 udaraca prema Osijekovim vratima. Sasvim sigurno ne može biti zadovoljan sa ovih nešto manje od 40 minuta. Ponovno Šorša, Šorša podiže loptu na drugu stranu. Garković je pokušala i obranio je to Ivana Varga. Osjećana. Uspio se nekako odhrvati tamo i dobro je prošao Grgić i sada brani Zelenika. Lijepe akcije sada. Ugarković. I evo pokušaja Ugarkovića iz velike, velike udaljenosti bio je. Čini se da bježe i oni malobrojni gledatelji sa zadarskih stanova. Počelo je sjevati. Počela je i kiša, čini se, u Zadru. Matej Jonjić. Ugarković, pa
kratka kombinacija sa Glavašom, ponovno se tu vratio i Dugančić, sada u Garković, dobro je to rješenje tamo na lijevoj strani prema Paviću, Pavić ide na ubačaj, no... Matas. Gostujućih igrača ubacio je Šoršića, može sada Vitajića povući za Osjećane na drugoj strani, već je Šorša zaboravljen i ovo je izvrsne dijagonala Vitajića, tamo je jedan osječki napadač ostao u zaleđu. I protiv Dinama. Obrskog Krpavića, Škorić, Ugarković, Dugandžić, još jedan dobar izlazak Osjećana, puno ih je sada došlo prema naprijed. Stavljaju se i dalje te pogreške u Splitovom napadu, Splitovoj vezdoj liniji, Osijek brzo dolazi do lopte, ali jednako je Ugarković, Osijek i dalje sa igračem manje, tamo se uz polovicu vremena u drugom dijelu.
početnija momčad ne čini, nego sasvim sigurno jest u ovom trenutku puno kvalitetnija momčad od Vjesnika. Evo nove pogreške Zagrebovih igrača, Škorić na rubu kaznenog prostora, Musa u bloku, Ugarković. Dakle, sva tri zgoritka, definitivno je to jasno i vidljivo. Zabili su momci iz Zagreba, nogometaši Lokomotive, napad. Šarbini, no nema previše prostora nas Šarbini. Teško, rekao sam, Rijeka uz Dinamo najbolja gost kućamo. Ivan Očinić. Krgića gdje je Glavina, ali tu je spreman Kurtović, Cesarec, samo do Prleka i Ozobića. Ali dobro je zagradio loptu u Garkoviću. Panović. Petanić je ga zaustavila osjećna obrana. Onda je Petanić kroz sredinu tamo gdje je Kursko. Tu Škorića na svoju polovicu kako bi uspio ovdje doći do lopte. Puno sad problema ima Osijek sa iznošenjem na riječku polovicu. Evo se Lešković, vidjet ćemo što će Osijek sad tu iznosi. Ništa opasna lopta na Krkića, potom Škorić. Ugarković.